Apsolutno ne. S predsjednikom Rivlinom razgovarala sam u kontekstu onoga što uvijek govorim o Bosni i Hercegovini i našim susjednim državama i što sam u ostalom rekla na presicama prije susreta s predsjednikom Rivlinom i s predsjednikom vlade Netanjahuom, a to je da želim sve naše susjedne države što je moguće prije vidjeti u okviru u članstvu Europske unije. Što bi značilo da je ova izjava potpunosti krivo interpretirana, da je krivo prenešena? Uopće ne znam kako je došlo do te izjave, jer nisam razgovarala niti s jednim novinarom, nisam davala nikakve intervjue, niti ikakve izjave, osim ove dvije presice na kojima ste i sami sudjelovali. Brojne su reakcije iz Bosne i Hercegovine, i Komšić, i Džaferović, žestoke su, kako to komentirati? To su komentari na komentare jedne novinarke koja je to napisala. Ponavljam, to nisam rekla. A ove žestoke reakcije koje čak uspoređuju Hrvatsku s fašizmom ili fašističkom državom u potpunosti odbacuje, mislim, to je totalni nonsens. O tome neću govoriti. Definitivno došlo je vrijeme da se malo porazmisli o odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Jer upravo suprotno, nažalost, u posljednje vrijeme vidimo niz koraka koje Bosna i Hercegovina poduzima prema Hrvatskoj, a koji su prilično agresivni od optužbi za nelegalni rad naših tajnih službi do prijetnje pravosudnim tijelima kad je riječ o Pelješkom mostu itd. Mi bismo trebali razgovarati o suradnji, o tome kako rješavati zajednička pitanja i prijetnje koje se očito javljaju ponovno na našem prostoru i kako možemo jedni drugima pomoći u rješavanju tih problema. A s druge strane, Hrvatska je tu i Hrvatska ostaje spremnom pomoći bilo koje susjedne državi, uključujući Bosni i Hercegovini, u procesu reformi i svemu ostalome što treba ispuniti kako bi što prije postali članicom Europske unije.